Mačke su predivne životinje koje imaju osjećaje i kao i mi ljudi, žele biti sretne i zdrave. Upravo zato, ako ste učinili ili radite postupke koje navodim u videu, prestanite odmah. Prije ne okrenemo s postupcima, ako vam se sviđaju ovakvi videi, pozivam vas da podijelite svoj komentar i video s drugima, te da se pretplatite na kanal svih ljubitelja životinja. Pogledajmo sada top 10 stvari koje nikada ne smijete napraviti svojoj mački. 10. Nikada nemojte udarati ili vikati na mačku. Isto kao i kod pasa, fizičko kažnjavanje tijekom dresure ili općenito nije dobro i ne donosi rezultate. Jedino što ćete postići kažnjavanjem mačke jest strah, anksioznost i agresivno ponašanje. Također, isto se događa i kod vikanja na mačku. Umjesto ovih loših postupaka, koristite pozitivno poticanje uz nagrade i miran ton za željeno ponašanje. 9. Držite podalje jake kemikalije. Vlasnici mačaka i pasa često zbog neznanja kupuju proizvode za čišćenje, ne vodeći pritom računa jesu li ta sredstva sigurna za korištenje u prostorijama gdje borave njihovi kućni ljubimci. Naime, jake kemikalije mogu biti toksične za mačke i upravo zato koristite sredstva koja su sigurna za vaše omiljene kućne ljubimce poput mačaka i pasa. 8. Recite ne prisilnoj interakciji. Isto kao i mi ljudi, i mačke ponekad žele mir i svoj prostor. Ako želite uhvatiti mačku gdje se ona ne osjeća sigurno ili ne želi interakciju, tada ćete na mački vidjeti da se ona sakriva i pokazuje znakove nelagode. Poštite njezin odabir, jer prisilna interakcija dovodi do stresa i gubitka povjerenja. 7. Nemojte zanemarivati prevenciju i zdravlje. Redoviti veterinarski pregledi su ključni za prevenciju zdravstvenih problema, ali i sreću vaše mačke. Naime, zdrava mačka je sretna mačka i ako želite da ostane sretna, budite ažurni. 6. Nikada nemojte mačku povlačiti za rep i šapu. Ako posjedujete mačku, zasigurno ste primijetili kako se mačke posebno protekcionistički odnose prema repu i šapama. Zašto? Naime, rep je najbolnije mjesto za mačku i povlačenje, stajanje ili prilovljavanje repa i šape uzrokuje im iznenadnu i izuzetno jaku bol. Također, mogućnosti ozljeda su jako velike, tako da nikada nemojte ovo namjerno raditi. 5. Obavezno svježa i čista voda te hrana. Voda je ključ života, kako za nas ljude, tako i za naše drage mačke, slažiš li se? Svježa i čista voda je bitna kako mačka ne bi doživjela dehidraciju i kako ne bi imala probleme s bubrezima. S druge strane, mačke mrze neukusnu hranu. Naime, one su izbirljive, ali također i pametne, jer ostavljena hrana duži vremenski period na otvorenom će u sebi razviti mnoštvo opasnih bakterija, posebno u ovim toplim mjesecima. I samo još jedan mali savjet. Mačke imaju jednu omiljenu hranu, posudicu i mjesto gdje preferiraju jesti. Jednom kada otkrijete njihove preferencije, možete im osigurati svaki dan posebno lijepo vrijeme obroka i primijetit ćete da će mačka biti sretnija. 4. Ne zanemarujte pažnju, igru i mentalnu stimulaciju. Iako su mačke izuzetno samostalne životinje i ostaju s nama ljudima samo ako one to žele, mačke koje nemaju dovoljno igre, pažnje i mentalne stimulacije postaju depresivne. Kao i svakom drugom druželjubivom biću, i mačkama je ponekad potrebno posvetiti vrijeme, tako da ako ne planirate posvećivati pažnju svom kućnom ljubimcu, nemojte ga niti nabaviti. Dakle, iako možda posjedujete samostalnu mačku kojoj ne treba puno pažnje, dobro je da im kada one to žele posvetite malo vašeg vremena. Na 3. mjesto stvari koje nikada ne smijete napraviti svojoj mački je nepromišljeno kupovati biljke. Zapamtite da nisu sve biljke sigurne za mačke, a što više, neke mogu biti i jako otrovne. Mačke često kušaju i stavljaju u usta ono što možda i ne trebaju i tada nastaju problemi. Neke od otrovnih kućnih biljaka za naše mačke su ljiljani,
Mala količina uzrokuje zatajenje bubrega. Božićna zvijezda uzrokuje iritaciju, proljev i povraćanje. Tulipani uzrokuju povraćanje, proljev i depresiju. A popis je dugačak i svakako ću napraviti video na tu temu. Na trećem mjestu stvari koje nikada ne smijete napraviti svojoj mački je snagu im promijeniti rutinu. Kao i kod pasa, i mačke su bića koje obožavaju rutinu i ključna je za njihovu sreću. To ide ponekad i do krajnjih granica, te će ponekad mačka kojoj mijenjate rutinu hranjenja razviti ozbiljne probleme u ponašanju, a ponekad će odbijati jesti i povraćati. Ako baš morate mijenjati rutinu, učinite to postupno. Također, ako još niste, napravite raspored hranjenja, igranja, treniranja i spavanja svoje mačke, pridržavajte se rasporeda i učinite joj život ljepšim i sretnijim. I posljednja stvar koju nikada ne smijete napraviti svojoj mački jest ostaviti mačku u malom i bučnom prostoru. Mačke su prije svega aktivne životinje koje vole prostor, teritorij, kretanje, penjanje i slično. Dugotrajno zatvaranje dovodi do stresa i ozbiljnih zdravstvenih posljedica, a dodatni problem može biti i buka. Zanimljiva činjenica je da mačke prespavaju 70% svojeg života. Iznenadna snažna buka izaziva strah, a konstantna buka izaziva kod mačaka snažnu anksioznost i mentalne probleme. Ako ste kada posjetili Cat Cafe, odnosno kafić s mačkama, zasigurno ste mogli vidjeti kako se gosti lokala mole da ne rade prejaku buku kako bi se mačke osjećale sigurno i sretno u vašem prisustvu. Nadam se da sam vam uspio približiti sretan svijet mačaka te da ćete se pridržavati barem ovih 10 najvažnijih pravila kako biste svojem omiljenom kućnom ljubimcu koji je odlučio ostati s vama osigurali život pun ljubavi, sreće i naravno zdravlja. Hoćete li? Ako znate za još neke stvari koje nikako ne smijete raditi vi svojoj mački ili vam se svidio ovakav video, pozivam vas da podijelite svoj komentar sa svim ljubiteljima životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najljepših, najskupljih, najodanijih mačaka, stvari koje mačke obožavaju, mrze, koliko dugo žive mačke i još mnogo više. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili nove u budućnosti i kako biste se pridružili svim ljubiteljima životinja. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!